Sunce je zalazilo nad Splitom, bacajući narančastu svjetlost preko kamenih fasada i uskih ulica Dioklecijanove palače. Ana Kovačić vraćala se s posla, umorna nakon dugog dana podučavanja u lokalnoj osnovnoj školi Marijan. Njezine cipele kuckale su po drevnom kamenom popločenju, dok je prolazila kroz labirint ulica Starog grada, pozdravljajući poznata lica vlasnika lokalnih trgovina koji su zatvarali svoje radnje. Miris soli u zraku miješao se s aromom svježe pečenog kruha iz pekare na uglu, stvarajući miris koji je za Anu bio sama esencija Splita. Već 15 godina podučavala je u istoj školi, a rutina joj je pružala utjehu u često kaotičnom svijetu. No danas je nešto narušilo tu rutinu. Nije mogla prestati misliti o blizancima Marku i Luki Petroviću, svojim učenicima koji su toga jutra nedostajali na nastavi. To nije bilo neuobičajeno. Djeca ponekad obole, posebno tijekom proljetnih mjeseci. No, nešto ju je mučilo. Blizanci su bili savjesni učenici, a njihova majka Ivana uvijek bi nazvala školu ako bi bili bolesni. Danas nije bilo poziva, a Anin pokušaj da kontaktira obitelj ostao je bez odgovora. Dok je skretala u Vukovarsku ulicu prema svojoj stambenoj zgradi iz 1970-ih, primjećujući kako fasada vapi za renovacijom, Ana je odlučila nazvati svog brata Davora, policajca, u splitskoj policijskoj postaji. Izvadila je mobitel iz torbe i pronašla njegov broj među favoritima. Možda pretjeruje, razmišljala je, ali bolje spriječiti nego liječiti. Davor se javio nakon trećeg zvona, zvuk prometa i glasova u pozadini sugerirao je da je na dužnosti negdje u gradu. Odnos između Ane i Davora uvijek je bio poseban, još od djetinjstva kada su, nakon rane smrti roditelja, morali oslanjati jedno na drugo. Sada, u svojim 40-ima, i dalje su bili najbliži prijatelji, unatoč različitim karijerama i životnim putevima. Ana mu je objasnila situaciju. 8-godišnji blizanci nisu došli u školu, majka se nije javila, a nitko ne odgovara na kućni telefon ni mobitel. Poslušao je pažljivo, a Ana je mogla čuti kako kucka po tipkovnici, vjerojatno provjeravajući je li bilo prijavljenih incidenata na toj adresi. Davor je obećao proći pokraj njihove kuće na putu kući, jer mu je to usput. Ana mu je dala adresu obiteljske kuće Petrovićevih u mirnom kvartu Meje s pogledom na Jadransko more. Bila je to lijepa vila građena 1990-ih, jedna od onih koje svjedoče o uspješnoj karijeri Ivaninog bivšeg supruga, poznatog odvjetnika koji se preselio u Zadar nakon razvoda prije 3 godine. Ana je znala da je razvod bio težak, posebno za blizance, ali činilo se da su se dobro prilagodili. Završila je poziv s osjećajem olakšanja, uvjerena da će Davor riješiti situaciju. Nakon razgovora s bratom, Ana je ušla u svoju zgradu, klimnuvši glavom starom susjedu gospodinu Novakoviću, koji je kao i obično sjedio na klupi ispred ulaza, promatrajući prolaznike i komentirajući vremenske prilike. Uspela se do svog stana na 3. katu, razmišljajući o Ivani i blizancima. Poznavala je Ivanu još od fakulteta, bile su kolegice na Filozofskom fakultetu u Splitu, studirajući pedagogiju zajedno. Iako su nakon diplome krenule različitim putevima, Ana u osnovnoškolsko obrazovanje, a Ivana u izdavaštvo, ostale su bliske. Ana je pratila Ivaninu ljubavnu priču s Mirkom, njihovo vjenčanje, rođenje blizanaca, a kasnije i bolni razvod. Ivana je bila jaka žena, neovisna i ponosna, ali Ana je znala da su posljednje godine bile teške za nju, financijski i emocionalno. Unatoč tome, Ivana nikada nije pokazivala znakove depresije ili bilo čega što bi moglo sugerirati da bi jednostavno nestala sa svojom djecom. Otključavajući vrata svog stana, Ana je osjećala kako joj se u stomaku formira težak osjećaj zabrinutosti. Ušla je unutra, bacila torbu na stolicu u hodniku i odmah otišla do kuhinskog prozora koji je gledao prema zapadu, prema 4. Meje gdje su živjeli Petrovići,
Sunce je gotovo potpuno zašlo, ostavljajući samo trag crvene svjetlosti na horizontu iznad mora. Nadala se da će uskoro zvoniti telefon i da će čuti Davorov glas kako joj govori da je sve u redu, da su blizanci bolesni ili da je obitelj otišla na neko neočekivano putovanje. Vrijeme je prolazilo sporo dok je Ana pripremala jednostavnu večeru, tjesteninu s tunom i rajčicom, jelo koje je često pravila kada je bila zabrinuta jer nije zahtijevalo mnogo koncentracije. Pokušala se fokusirati na dokumentarnu emisiju na televiziji, ali misli su joj stalno lutale. Kada je sat pokazao 8:30, a Davor se još uvijek nije javio, odlučila ga je ponovno nazvati. No, upravo kada je posegnula za telefonom, on je zazvonio. Bio je Davor, a njegov glas zvučao je napeto, profesionalno distanciran, na način koji je Ana prepoznala iz prethodnih situacija kada se suočavao s ozbiljnim slučajevima. Nitko nije odgovorio na vrata Petrovićevih, a susjedi nisu vidjeli Ivanu ni dječake od jučer poslijepodne kada su se vraćali iz škole. Ivana nije došla ni na posao danas u izdavačku kuću, a njen automobil, srebrni Volkswagen Golf, još uvijek je parkiran ispred kuće. Njen šef u Mozaik knjigama rekao je da se nije pojavila, niti je javila da neće doći, što je bilo potpuno netipično za nju. Ana je sjela na rub kauča, osjećajući kako joj koljena slabe. Davor je nastavio objašnjavati da su torbica i ključevi unutra, na stolu u kuhinji, kao i mobitel. Ana je jedva uspjela progovoriti, grlo joj se stegnulo od straha. Davor je objasnio da su ušli u kuću nakon što nisu mogli nikoga kontaktirati i nakon razgovora sa zabrinutim susjedima. Dobili su sudski nalog za ulazak zbog osnovane sumnje da bi ukućani mogli biti u opasnosti. Sve je bilo u redu u kući, sve na svom mjestu, bez znakova borbe ili provale. Kreveti su bili pospremljeni, suđe oprano i pospremljeno, bez znakova žurbe ili panike. Ali nije bilo ni Ivane, ni blizanaca. Jednostavno su nestali. Ana je osjetila kako joj se hladan strah spušta niz kralježnicu, poput ledenih prstiju koji joj dodiruju svaki kralježak. Pokušala je razmišljati logično, pronaći neko racionalno objašnjenje. Možda su otišli kod Ivanine majke u Šibenik ili posjetiti prijatelje u Zagrebu, ali znala je čim je izgovorila te riječi da ne zvuče uvjerljivo ni njoj samoj. Ivana ne bi otišla bez svojih osobnih stvari, bez svog auta, ne bi nestala bez riječi, ne bi uzrokovala ovakvu paniku. Davor je potvrdio njezine sumnje. Već su kontaktirali Ivaninu majku i sestre, nitko nije znao gdje bi mogla biti. Njezin pasoši blizanaca bili su u kući, u ladici, u spavačoj sobi. Provjerili su i autobusni i željeznički kolodvor, nitko ih se nije sjećao. Ovo nije bilo planirano putovanje. U pozadini je Ana mogla čuti povećanu aktivnost, glasove drugih policajaca, zvuk radija. Davor je objasnio da su službeno pokrenuli potragu. Ovo više nije bilo samo slučaj djece koja nisu došla u školu. Bio je to nestanak osoba. Te riječi, izgovorene Davorovim službenim glasom, učinile su situaciju stvarnom, opipljivom. Ana je osjetila kako joj suze naviru u oči. Pitala je što može učiniti, znajući da mora biti aktivna, mora pomoći, ne može samo sjediti i čekati. Davor je objasnio da će trebati njezinu pomoć. Poznavala je Ivanu, poznavala je blizance. Možda je znala nešto što bi im moglo pomoći, neko mjesto gdje bi mogli biti, neka osoba kojoj bi se mogli obratiti. Sutra će poslati detektive da razgovaraju s njom, a večeras bi trebala pokušati se odmoriti. Biće to dug proces. Ana je znala da je u pravu, ali nije mogla zamisliti kako će spavati, znajući da su njezina prijateljica i dva mala dječaka, njezini učenici, negdje vani, možda u opasnosti, možda uplašeni. Nakon što je završila poziv s bratom, sjela je na kauč, zureći u prazno. Vani je pao mrak, a Split se pripremao za još jednu proljetnu noć.
ispunjenu zvukovima kafića i restorana, smijehom turista i lokalnih stanovnika. No za Anu grad je odjednom djelovao prijeteće, pun sjena i tajni. Negdje u tim sjenama bili su Marko i Luka, dva dječaka s identičnim osmijesima i različitim osobnostima, i njihova majka Ivana, žena koja je prošla kroz toliko toga i uvijek ostala uspravna. Ana se zaklela da će učiniti sve što može da ih pronađe. Sljedećeg jutra Ana se probudila nakon nemirne noći pune košmara u kojima je tražila blizance kroz beskonačne labirinte splitskih ulica. Sunce je već bilo visoko na nebu. Svjetlost se probijala kroz zastore, koje nije potpuno zatvorila sinoć. Automatski je posegnula za mobitelom, nadajući se da će vidjeti propušteni poziv od Davora, ili, još bolje, od same Ivane, s objašnjenjem da je sve u redu. No, nije bilo novih poruka. Ustala je, osjećajući se iscrpljeno unatoč tome što je provela gotovo 10 sati u krevetu. Dok je pripremala kavu, razmišljala je o onome što je Davor rekao. Policijski detektivi će doći razgovarati s njom. Mora biti spremna, mora se prisjetiti svega što zna o Ivani i blizancima, svakog detalja koji bi mogao biti važan. Otvorila je svoj laptop i počela pisati, stvarajući kronologiju svojih interakcija s obitelji Petrović u posljednjih nekoliko mjeseci. Prebirala je po sjećanjima, pokušavajući se sjetiti je li Ivana spominjala neki sukob, neki strah, bilo što neuobičajeno. Sjetila se njihovog posljednjeg kave prije 2 tjedna u malom kafiću blizu škole. Ivana je izgledala umorno, ali to nije bilo ništa neuobičajeno za samohranog roditelja koji balansira između posla i odgoja 2 energična dječaka. Spominjala je poteškoće s bivšim mužem oko alimentacije, ali to je bila konstanta u njihovim razgovorima već godinama. Ništa što bi sugeriralo da planira nestati. Ana je zapisala i svoja zapažanja o blizancima. Marko, stariji od Luke za 7 minuta, uvijek je bio taj koji je preuzimao inicijativu, organizator, zaštitnik. Luka je bio mirniji, introspektivniji, češće se povlačio u svijet knjiga i crtanja. Obojica su bili odlični učenici, popularni među vršnjacima. Posljednjih dana u školi nisu pokazivali nikakve znakove uznemirenosti ili straha. Ništa što bi ukazivalo na to da se nešto dramatično sprema dogoditi u njihovim životima. Dok je Ana zapisivala ove detalje, zvono na vratima prekinulo je njezine misli. Bili su to detektivi, muškarac i žena, ozbiljnih izraza lica, s bilježnicama u rukama. I tako je započeo jedan od najtežih dana u Aninom životu, dan ispunjen pitanjima bez odgovora i strahovima koji su rasli sa svakim satom, bez vijesti o Ivani i blizancima. Detektivi su sjedili na Aninom kauču, postavljajući pitanja jedno za drugim, zapisujući svaki detalj koji im je mogla pružiti. Bili su posebno zainteresirani za Ivaninog bivšeg supruga Mirka. Ana im je rekla sve što je znala, da je razvod bio kompliciran, da je Mirko isprva osporavao Ivanino skrbništvo nad djecom, ali na kraju popustio da su njihovi odnosi bili napeti, ali civilni. Da, bilo je nesuglasica oko alimentacije. Ne, nikada nije primijetila da je Mirko bio nasilan prema Ivani ili djeci. Da, blizanci su voljeli svog oca i redovito ga posjećivali u Zadru. Kako je dan odmicao, Ana je počela shvaćati koliko je malo zapravo znala o privatnom životu svoje prijateljice. Ivana je uvijek bila pomalo tajnovita, čuvala je svoje probleme za sebe. Jesu li postojale financijske poteškoće koje Ana nije znala? Ili neki sukob s nekim izvan obiteljskog kruga? Ana nije mogla pružiti odgovore, ali svakim sat vremena postajala je sve sigurnija ujedno. Ovo nije bio dobrovoljni nestanak. Nešto se dogodilo Ivani i blizancima, nešto ozbiljno. Kasno poslije podne Ana je dobila poziv od Davora. Glas mu je bio umoran, ali u njemu se čula i nota odlučnosti. Pretraživanje Ivanine kuće nije otkrilo ništa sumnjivo, ali su pronašli nešto zanimljivo. U radnoj sobi, u ladici stola, bila je mapa s dokumentima,
vezanim uz neki zemljišni spor. Radilo se o parceli na Braču, otoku vidljivom sa Splitske rive, koju je Ivana naslijedila od svoje bake. Prema dokumentima postojala je pravna bitka s lokalnim poduzetnikom koji je tvrdio da ima pravo na dio zemlje. Ana se iznenadila. Ivana joj nikad nije spomenula zemlju na Braču, niti bilo kakav pravni spor. Davor je objasnio da istražuju tu liniju, ali da za sada nema nikakvih konkretnih tragova koji bi povezali zemljišni spor s nestankom. Noć se spustila nad Splitom, a s njom i teška realnost. Prošla su 24 sata od kada je Ana prvi put primijetila odsustvo blizanaca u školi. Prema policijskim statistikama koje je Davor nevoljko podijelio s njom, svaki sat koji prođe bez pronalaska nestalih osoba smanjuje šanse za njihovo sigurno vraćanje. No također je naglasio da statistika ne govori ništa o pojedinačnim slučajevima, da se mnoge nestale osobe pronađu žive i zdrave danima, tjednima, pa čak i mjesecima nakon nestanka. Ana je te noći legla u krevet s mobitelom pored uzglavlja, zvuk zvona postavljen na maksimum. Prije spavanja pogledala je kroz prozor prema zvijezdanom nebu nad Jadranom. Negdje tamo, pod istim zvijezdama, bili su Marko i Luka, možda uplašeni, možda u opasnosti, sigurno zbunjeni. Njihova majka Ivana, uvijek tako staložena i jaka, možda se upravo sada bori za njihovu sigurnost. Ana je zatvorila oči, šapćući tihu molitvu za njihovu zaštitu, ne Bogu u kojeg je prestala vjerovati nakon smrti roditelja, već nekoj neodređenoj sili koja možda upravlja sudbinama ljudi. Ako takva sila postoji, molila je da zaštiti blizance i njihovu majku, da ih vrati kući sigurne. Prvi tjedni, nakon nestanka blizanaca Marka i Luk, te njihove majke Ivane, protekli su u intenzivnoj potrazi, koja je mobilizirala cijeli grad Split. Plakati s njihovim fotografijama bili su zalijepljeni na svakom stupu, svakom izlogu trgovine, svakom javnom mjestu. Na plakatima blizanci su se smiješili identičnim osmjesima, iako su poznavatelji mogli primijetiti suptilne razlike. Markove oči malo više razmaknute od Lukinih i Lukin specifičan način na koji je naginjao glavu u stranu kada se smijao. Ivana je bila prikazana na fotografiji iz posljednjeg školskog događaja, elegantna u tamnoj haljini, s kosom skupljenom u punđu, osmijeha koji nije potpuno dosezao oči. Lokalne televizijske postaje emitirale su vijesti o nestanku u svakom dnevniku, a nacionalne su također preuzele priču nakon što je postalo jasno da potraga neće biti brzo rješena. Društvene mreže bile su preplavljene apelima za informacije, dijeljenjima i komentarima teorija o tome što se moglo dogoditi. Ljudi su se pitali kako je moguće da majka i dvoje djece jednostavno nestanu usred dana u mirnom kvartu bez ikakvih znakova borbe ili otmice. Spekulacije su se množile, od teorija o bijegu zbog dugova preko sumnji u umiješanost bivšeg supruga do najmračnijih scenarija o nasilnim zločinima. Davor je bio među vodećim istražiteljima slučaja, radeći danonoćno, često se vraćajući kući samo da se istušira i promijeni odjeću prije povratka u policijsku postaju. Ana je također bila aktivno uključena, organizirajući skupine volontera koji su pretraživali parkove, plaže i napuštene zgrade. Posebno težak udarac za obje strane bio je trenutak kada su ronioci pretražili obližnje morske uvale. Iako nisu pronašli ništa, sama činjenica da je pretraga bila nužna teško je pala svima koji su poznavali obitelj. Policija je prikupila sate i sate snimki nadzornih kamera iz cijelog Splita, tražeći bilo kakav trag, Ivane ili blizanaca. Pregledali su kamere s autobusnog i željezničkog kolodvora, trajektnih pristaništa, shopping centara, pa čak i iz gradskog zoo vrta, gdje su blizanci često provodili vikende s majkom. No rezultati su bili razočaravajući. Posljednji put su Ivana i djeca snimljeni dan prije nestanka, kako izlaze iz supermarketa blizu njihove kuće,
s vrećicama namirnica, djelujući potpuno normalno. Istražitelji su detaljno ispitali sve susjede, Ivanine kolege s posla, učitelje i roditelje iz škole blizanaca. Nitko nije primijetio ništa neuobičajeno u danima prije nestanka. Ivana je bila svoja uobičajena sabrana i organizirana osoba, blizanci veseli i bezbrižni. Jedina potencijalno relevantna informacija došla je od Ivanine kolegice iz izdavačke kuće, koja se sjetila da je Ivana primila uznemirujući telefonski poziv tjedan dana prije nestanka. Nakon poziva izgledala je blijedo i uznemireno, ali kada ju je kolegica pitala o čemu se radi, Ivana je samo odmahnula rukom i rekla da je to stara obiteljska stvar koja će se brzo riješiti. Ana je provela sate razgovarajući s istražiteljima, pokušavajući se prisjetiti svakog detalja o Ivani, koji bi mogao biti važan. Kada su je pitali o Ivaninim prijateljima i poznanicima, Ana je shvatila da, unatoč njihovom dugogodišnjem prijateljstvu, zapravo nije znala mnogo o Ivaninim društvenim krugovima izvan posla. Ivana nikada nije bila previše društvena osoba, a nakon razvoda još se više povukla, fokusirajući se na djecu i karijeru. Ana je znala za nekoliko Ivaninih prijateljica iz fakultetskih dana i za susjede s kojima je povremeno pila kavu, ali nisu to bili bliski odnosi. Ivanin bivši muž i otac blizanaca, Mirko Petrović, bio je prva osumnjičena osoba, što je uobičajeno u slučajevima nestanka djece. Mirko je živio u Zadru, gdje je vodio uspješnu odvjetničku praksu. Bio je na poslovnom putovanju u Njemačkoj u vrijeme nestanka, što mu je pružilo čvrst alibi, potvrđen provjerom putnih dokumenata, snimkama hotelskih kamera i svjedočenjima kolega koji su bili s njim. Kada je čuo vijest o nestanku svoje djece, odmah se vratio u Hrvatsku i priključio potrazi, visoko emocionalan i vidno potresen. Financijski zapisi pokazali su da nije bilo neuobičajenih transakcija na Ivaninim računima. Njena posljednja aktivnost bila je plaćanje mjesečnih računa 2 dana prije nestanka, rutinska aktivnost koja nije ukazivala ni na kakvu pripremu za bijeg ili putovanje. Njezina putovnica i putovnice blizanaca pronađene su u kući, što je dodatno otežalo teoriju o dobrovoljnom bijegu. Kako su dani prelazili u tjedne, a tjedni u mjesece, intenzitet potrage počeo je jenjavati. Policija je i dalje radila na slučaju, ali broj aktivnih istražitelja bio je smanjen. Intervjui sa susjedima, kolegama i prijateljima nisu donijeli nikakve konkretne tragove. Bez ikakvih znakova nasilja ili otmice, istraga je polako ulazila u slijepu ulicu. Medijski interes također je opadao, s povremenim podsjetnicima na godišnjice ili kada bi se pojavila nova, obično lažna informacija. Jedna od teorija koju su istražitelji ozbiljno razmatrali bila je povezana s onim zemljišnim sporom na Braču, koji je Ana saznala od Davora prvog dana istrage. Policija je otkrila da je spor bio ozbiljniji nego što su prvotno mislili. Ivana je naslijedila značajnu parcelu zemljišta na sjevernoj strani otoka Brača s pogledom na more, vrijednu nekoliko milijuna eura. Lokalni poduzetnik Ante Matić tvrdio je da je kupio dio zemljišta od Ivanine bake prije njezine smrti, iako za to nije imao potpunu dokumentaciju. Matić je bio poznat po agresivnom poslovnom stilu i imao je nekoliko sudskih sporova iza sebe, uključujući i optužbe za prijetnje koje su kasnije odbačene zbog nedostatka dokaza. Istražitelji su temeljito ispitali Matića, ali on je također imao alibi za dan nestanka. Bio je na poslovnom sastanku u Zagrebu, što je potvrđeno snimkama sigurnosnih kamera i svjedočenjima više osoba. Unatoč tome, istražitelji su nastavili pratiti tu liniju, ispitujući možebitne veze između Matića i bilo koga tko bi mogao biti umiješan u nestanak obitelji Petrović. Otkrili su da je Matić nedavno zaposlio bivšeg policajca s problematičnom poviješću kao svog sigurnosnog konzultanta,
što je izazvalo dodatnu sumnju, ali bez konkretnih dokaza o povezanosti s nestankom. Godina dana nakon nestanka slučaj je još uvijek bio otvoren, ali rijetko se spominjao u medijima, osim na godišnjicu kada su lokalne novine objavile članak o neriješenoj misteriji nestanka obitelji Petrović. Davor je bio jedan od rijetkih koji je ustrajao, provodeći svoje slobodno vrijeme, istražujući nove mogućnosti i teorije. Ana je preuzela ulogu čuvanja sjećanja na blizance žive u školi, organizirajući godišnji događaj u njihovu čast i održavajući kontakt s njihovim prijateljima i rodbinom. Jedne večeri, dok su Ana i Davor sjedili u njezinom stanu, razgovarajući o slučaju kao što su to često činili, Davor je priznao svoj najveći strah, da ih nikada neće pronaći. Gledala je svog brata, čovjeka koji je posvetio svoj život pravdi i zaštiti drugih, kako se bori s osjećajem bespomoćnosti. Ana je tiho odgovorila da ne mogu odustati, da negdje postoji odgovor, da netko nešto zna i da moraju vjerovati da će istina izaći na vidjelo. No unatoč njezinim ohrabrujućim riječima, Ana je također osjećala kako nada polako blijedi s vremenom koje neumoljivo prolazi. 2 godine nakon nestanka slučaj je postao legenda Splita, jedna od onih gradskih priča koje se prepričavaju uz kavu s različitim teorijama i nagađanjima. Za većinu ljudi to je bio samo još jedan neriješeni misterij, tragičan, ali udaljen. Za Anu, međutim, bol je ostala svježa. Svaki put kada bi vidjela dječaka s tamnijom kosom, na trenutak bi pomislila da je to Marko ili Luka. Svaki put kada bi prolazila pored njihove kuće, koja je sada bila prodana, srce bi joj se stegnulo. U međuvremenu život je nastavio teći. Split se mijenjao, turisti su dolazili i odlazili, djeca su rasla. Nova generacija učenika sjela je u klupe gdje su nekada sjedili Marko i Luka. Ana je nastavila podučavati, pokušavajući pronaći radost u svom poslu, unatoč sjeni koja ju je stalno pratila. Davor je bio promaknut u višeg detektiva, njegov rad na drugim slučajevima bio je izvrstan, ali Ana je znala da ga slučaj Petrović i dalje progoni, da je to postao njegov osobni neuspjeh koji nije mogao prihvatiti. 3. godina od nestanka donijela je značajnu promjenu u istragu. Ante Matić, poduzetnik koji je bio umiješan u zemljišni spor s Ivanom, uhićen je pod optužbama za pranje novca i utaju poreza. Tijekom pretresa njegovih ureda, policija je pronašla dokumente koji su sugerirali širu mrežu ilegalnih aktivnosti, uključujući i moguću povezanost s organiziranim kriminalom. Iako nije bilo izravne veze s nestankom obitelji Petrović, ovo otkriće dalo je istražiteljima novi kut iz kojeg su mogli promatrati slučaj. Davor je bio neumoran u ispitivanju mogućih veza između Matićevih poslova i nestanka. Proveo je sate pretraživajući dokumentaciju, intervjuirajući Matićeve suradnike i poslovne partnere. Otkrio je da je Matić imao veze s građevinskim poduzetnikom u Italiji koji je bio pod istragom zbog veza s talijanskom mafijom. Iako je veza bila slaba, bila je to prva konkretna nit koju su mogli slijediti nakon godina stajanja u mjestu. Istovremeno, Ana je nastavila svoj tihi križarski pohod za očuvanje sjećanja na blizance. Organizirala je izložbu njihovih crteža u školi, pokazujući Lukin umjetnički talent i Markovu ljubav prema crtanju životinja. Stvorila je i mali kutak u školskoj knjižnici s knjigama koje su blizanci voljeli, s njihovim fotografijama i kratkim biografijama. Bila je to njezina misija, osigurati da Marko i Luka ne budu zaboravljeni, da ne postanu samo statistika u policijskim dosjejima. 4 godine nakon nestanka činilo se da je slučaj dosegnuo mrtvu točku. Matić je bio osuđen na zatvorsku kaznu za financijske zločine, ali nikakva veza s nestankom obitelji Petrović nije dokazana. Davor je počeo pokazivati znakove iscrpljenosti, fizički i emocionalno. Ana je primijetila sjede vlasi u njegovoj nekoć potpuno crnoj kosi, bore oko očiju koje ranije nije imao. 4 godine neuspješne potrage uzele su svoj danak.
A onda, jednog jesenskog dana, Anin telefon je zazvonio. Bio je to Davor, njegov glas pulsirao je od adrenalina. Govorio je brzo, skoro nerazumljivo, ali Ana je uspjela shvatiti ključne riječi. Pas, trag, podrum, susjed. Policijski pas za detekciju droga, tijekom rutinske pretrage kuće osumnjičene za trgovinu drogom u kvartu Žnjan, počeo je lajati na zid podruma koji je graničio sa susjednom kućom. To ne bi bilo ništa neuobičajeno da kuća nije bila udaljena samo 2 bloka od nekadašnjeg doma obitelji Petrović i da pas nije bio treniran za otkrivanje droga, ne ljudskih ostataka. Istražitelji su prvo mislili da pas reagira na drogu sakrivenu u zidu. No, kada su pregledali susjedno zdanje, otkrili su nešto što nitko nije očekivao. Tajni pristup podrumu koji je vodio u podzemni prolaz. Ono što su tamo našli promijenilo je sve što su mislili da znaju o slučaju Petrović. Ana je slušala, srce joj je tuklo tako glasno da je jedva čula bratove riječi, dok joj je svijet oko nje počeo nestajati, sužavajući se na jednu jedinu točku. Mogućnost da su nakon 4 duge godine Marko i Luka možda konačno pronađeni. Davor je obećao nazvati čim bude znao više. Ana se spustila na sofu, mobitel i dalje stišćući u ruci. Joj je jurio kroz sve moguće scenarije. Jesu li blizanci živi? Jesu li sada već skoro tinejdžeri, nakon 4 godine? Je li Ivana s njima? Tko ih je držao sve ovo vrijeme i zašto? Pitanja su se rojila, ali odgovori su još uvijek bili izvan dohvata. No prvi put, nakon 4 godine, postojala je stvarna, opipljiva nada. Policijski pas koji je zalajao na podrum pored mogao je biti ključ koji će otključati misterij koji je progonio Split godinama. Dok je čekala Davorov poziv, Ana je otišla do prozora i pogledala prema moru. Sunce je zalazilo, bacajući zlatnu svjetlost preko grada, baš kao onog dana kada je sve počelo. Ovaj put, međutim, zalazak sunca nije simbolizirao kraj, već mogućnost novog početka. 4 godine čekanja, nadanja, strahovanja i konačno možda odgovori. Ana je zatvorila oči i pustila da joj suze teku niz lice. Bile su to suze olakšanja, suze nade, suze za sve one dane kada je mislila da Marka i Luku više nikada neće vidjeti. Podrum pored postao je simbol nade, mjesto gdje bi se noćna mora konačno mogla pretvoriti u buđenje. Večer se spuštala nad Splitom, a grad je nastavljao svojim uobičajenim ritmom, nesvjestan dramatičnog razvoja događaja koji se odvijao u jednom od njegovih kvartova. Za Splićane to je bila samo još jedna jesenska večer. Za Anu, Davora i sve one koji su voljeli Ivanu, Marka i Luku, to je mogao biti dan kada se svijet ponovno počeo okretati u pravom smjeru, dan kada je pravda možda konačno pronašla svoj put kroz tamo posljednjih 4 godine. Policijska akcija u podrumu kuće u kvartu Žnjan odvijala se s najvećom mogućom diskrecijom. Ulica je bila blokirana, a stanovnici okolnih kuća zamoljeni su da ostanu u svojim domovima bez objašnjenja o čemu se radi. Službena izjava glasila je da se radi o rutinskoj pretrazi vezanoj uz ilegalne supstance, ali šaputanja su već počela kružiti kvartom. Ljudi su primjećivali da broj policijskih vozila i prisutnost specijaliziranih jedinica ne odgovara rutinskoj pretrazi. Među policajcima su bili i forenzičari, tim iz Centra za socijalnu skrb, pa čak i hitna pomoć parkirana diskretno iza ugla, s isključenim rotacijskim svjetlima, ali spremna za akciju. Ana je čekala u Davorovom automobilu, parkiranom na sigurnoj udaljenosti od mjesta događaja. Njezin brat inzistirao je da ne bude na prvoj liniji, objašnjavajući da je operacija izuzetno osjetljiva i da moraju slijediti stroge protokole. No nije mogao odbiti njezinu molbu da bude blizu, da bude dostupna ako je zatrebaju, posebno ako pronađu blizance. Nakon 4 godine, Ana je najbolje poznavala dječake. Mogla bi im pružiti osjećaj sigurnosti u onome što bi sigurno bila traumatična situacija. Tako je sjedila, gledajući kroz vjetrobransko staklo,
promatrajući povremene policijske službenike kako žurno prolaze pored automobila, svi s istim napetim izrazima lica. Prolazili su sati, a Ana nije dobivala nikakve informacije. Nebo se potpuno zamračilo, ulične svjetiljke su se upalile, bacajući narančasti sjaj na napuštenu ulicu. Njezin mobitel ostajao je nijemi, što je bilo mučenje samo po sebi. Pokušavala je ostati smirena, govoreći si da nedostatak vijesti ne znači nužno loše vijesti. Možda je situacija kompliciranija nego što su očekivali. Možda policija prvo mora osigurati mjesto, prikupiti dokaze, osigurati sigurnost svih uključenih. Ali što je više razmišljala o svim mogućim razlozima za odgodu, to ju je više obuzimala panika. Što ako je bila u krivu? Što ako ovo nema nikakve veze s blizancima? Što ako je ovo samo još jedan mrtvi kraj u beskonačnom nizu razočaranja? Točno u trenutku kada je Ana pomislila da više ne može izdržati neizvjesnost, njezin telefon je zazvonio. Bio je to Davor. Njegov glas zvučao je čudno, kao da pokušava kontrolirati snažne emocije. Ana je odmah osjetila kako joj srce počinje brže kucati, pripremajući se za vijesti koje bi mogle promijeniti sve. Davorove riječi bile su jednostavne i direktne. Pronašli su blizance. Žive. Markovi i Lukini otisci prstiju potvrđeni su preliminarnom analizom. Nisu bili u stanju dati izjave, ali liječnici su potvrdili da, usprkos okolnostima, nisu teško fizički ozlijeđeni. Ivana nije bila s njima. Istražitelji su pronašli dokaze koji sugeriraju da je bila s djecom barem neko vrijeme, ali sada je nema. Davor nije ulazio u detalje o stanju u kojem su dječaci pronađeni, rekavši samo da su sada na sigurnom, da primaju medicinsku pomoć i da će Ana uskoro moći vidjeti ih, ali da mora biti pripremljena. Oni nisu isti dječaci koje je poznavala prije 4 godine. Ana je osjećala kako joj se ispunjava tisućama pitanja, ali mogla je izustiti samo jedno, kada može vidjeti Marka i Luku. Davor je objasnio da ih trenutno pregledavaju liječnici u bolnici, da s njima rade psiholozi i da će je nazvati čim bude moguće organizirati posjet. Također je naglasio da dječaci trenutno ne govore, što može biti rezultat šoka ili traumatičnog iskustva. Nitko ne zna kroz što su prošli u protekle 4 godine i morat će im dati vremena i prostora da se oporave na svoj način. Nakon što je završila poziv, Ana je ostala sjediti u automobilu, nesposobna pomaknuti se. Suze su tekle niz njezino lice, ali nije ih ni pokušala obrisati. Bili su to komplicirani osjećaji, olakšanje, šok, radost, tuga, strah, nada, sve pomiješano u emocionalnu oluju koja ju je ostavljala bez daha. Marko i Luka su živi. Nakon 4 godine pronađeni su. To je bio trenutak za koji se molila, o kojem je sanjala, u koji je i sumnjala tijekom najcrnjih trenutaka. A sada se dogodio i Ana se osjećala potpuno nepripremljenom za stvarnost situacije. Bolnički hodnik bio je tih, osvijetljen prigušenim svjetlima koja su stvarala gotovo nadrealno okruženje. Ana je sjedila na stolici ispred sobe u kojoj su bili smješteni blizanci, čekajući dopuštenje da uđe. Medicinska sestra i socijalna radnica objašnjavale su joj situaciju, pripremajući je za ono što će vidjeti. Dječaci, sada 12-godišnjaci, bili su pothranjeni, blijedi od nedostatka sunčeve svjetlosti, kosa im je bila neujednačeno ošišana. Pokazivali su znakove zanemarivanja, ali srećom nije bilo dokaza o fizičkom zlostavljanju. Emocionalno stanje bilo je teže procijeniti. Nisu govorili, nisu reagirali na pitanja, držali su se zajedno, odbijajući biti razdvojeni čak i na trenutak. Socijalna radnica upozorila je Anu da bude strpljiva, da ne očekuje trenutno prepoznavanje ili emocionalnu reakciju. Dječaci su bili u stanju duboke traume i njihov put prema oporavku bit će dug i težak. Kada su joj konačno dopustili ulazak u sobu, Ana je morala zaustaviti iznenađeni uzdah.
Pred njom su bila dva dječaka koji su istovremeno bili i poznati i potpuni stranci. Dječaci koje je poznavala bili su veseli osmogodišnjaci, puni energije i smijeha. Ovi dječaci bili su tihi, ozbiljni, s očima koje su izgledale kao da su vidjele stvari koje nijedno dijete ne bi trebalo vidjeti. Sjedili su na bolničkom krevetu, jedan pored drugoga, ramena su im se dodirivala kao da trebaju fizički kontakt da bi se osjećali sigurno. Ana je polako prišla pazeći da ne napravi nagle pokrete. Predstavila se tihim, mirnim glasom, objašnjavajući tko je, kako ih poznaje. Nije bila sigurna sjećaju li je se uopće, ali nastavila je govoriti, opisujući školu, njihove crteže koje je sačuvala, knjige koje su voljeli čitati. Cijelo vrijeme dječaci su je samo gledali, bez ikakve reakcije koja bi pokazala da je prepoznaju. No Ana je primijetila nešto što joj je dalo nadu. Nisu izgledali uplašeno. Napeto, da, oprezno, svakako, ali ne uplašeno. Gledali su je s nekom vrstom tihe procjene, kao da pokušavaju odlučiti je li osoba kojoj mogu vjerovati. Nakon što je provela 15 minuta s njima, Ana je osjetila suptilnu promjenu u atmosferi. Luka, uvijek osjetljiviji od dvojice, lagano je nagnuo glavu na način koji je Ana odmah prepoznala. To je bio njegov karakterističan pokret kada bi bio zainteresiran za nešto što čuje. Bila je to mala, gotovo neprimjetna gesta, ali za Anu je to bio znak da je, negdje duboko ispod slojeva traume i šoka, još uvijek bio Luka kojeg je poznavala. Marko je ostao nepomičan, ali njegove oči, uvijek izražajnije od bratovih, pratile su Anu s intenzitetom koji je sugerirao da pamti svaku riječ koju izgovori. Sljedećih dana Ana je provodila sve svoje slobodno vrijeme u bolnici s blizancima. Školski ravnatelj dao joj je dopuštenje za izostanak s nastave, razumijevajući izvanredne okolnosti. Ana je sjedila s dječacima, čitala im priče, ponekad im jednostavno pravila društvo u tišini. Polako, vrlo polako, počela je primjećivati male znakove napretka. Luka je počeo reagirati na određene dijelove priča, lagano stiskajući Markovu ruku. Marko bi ponekad kimnuo glavom kao odgovor na direktno pitanje, iako i dalje nije govorio. 5. dana dogodio se proboj. Ana je donijela fotografije iz škole, slike projekata koje su radili prije nestanka, fotografije njihovih prijatelja. Dok je Luka prelistavao album, naišao je na sliku razrednog ljubimca, Hrčka kojeg su nazvali Buhtlica, zbog njegove ljubavi prema slatkom pecivu koje bi djeca ponekad donosila za užinu. Luka je zastao, prst mu je lebdio iznad fotografije, a zatim, gotovo nečujno, prošaptao je Buhtlica. Bio je to prvi put da je progovorio otkako su ga pronašli. Ana je osjetila kako joj srce preskače, ali uspjela je ostati mirna, ne želeći preplašiti dječaka svojom reakcijom. Samo je lagano kimnula i rekla, da, to je Buhtlica. Još uvijek je u našem razredu, znaš, samo je puno deblji sada. Luka nije rekao ništa više tog dana, ali led je bio probijen. Sljedećeg jutra, kada je Ana došla u posjetu, Luka ju je dočekao s tihim dobro jutro. Bio je to šapat, jedva čujan, ali za Anu je zvučao poput najglasnije fanfare. Marko je i dalje bio nijem, ali njegova ruka više nije stiskala Lukinu toliko čvrsto. Istovremeno, policijska istraga nastavila se punom parom. Kuća u kojoj su blizanci pronađeni pripadala je starijoj ženi koja je umrla nekoliko mjeseci ranije. Njezin sin, Stjepan Kovač, 40-godišnjak s poviješću mentalnih problema, preuzeo je kuću nakon njezine smrti. Stjepan je bio uhićen prilikom pronalaska blizanaca, ali odbijao je surađivati s policijom, tvrdeći da ne zna ništa o djeci u svojem podrumu. Tvrdio je da je rijetko uopće silazio u podrum i da je to sigurno nečija namještaljka. Međutim, forenzički dokazi jasno su ukazivali na njegovu umiješanost. Njegovi otisci prstiju pronađeni su na bravama koje su držale dječake zatočenima, a pronađena je i njegova DNK na predmetima u prostoriji gdje su bili držani.
Ono što je najviše uznemiravalo istražitelje bila je činjenica da je Stjepan radio kao domar u izdavačkoj kući gdje je Ivana bila zaposlena. Poznavao ju je, svakodnevno je prolazio pored nje na hodniku. Nitko u izdavačkoj kući nije mogao vjerovati da je tihi, povučeni domar sposoban za takvo što. Opisivali su ga kao nenametljivog, pomalo čudnog, ali nikada prijetećeg. Kako je mogao oteti majku i dvoje djece i zašto? Odgovor na to pitanje počeo se pojavljivati kada su istražitelji pretražili Stjepanov kompjuter i pronašli stotine fotografija Ivane snimljenih bez njezina znanja, u uredu na ulici kako ulazi i izlazi iz svoje kuće. Postalo je jasno da je Stjepan bio opsjednut Ivanom, da ju je pratio mjesecima prije otmice. No ono što je najviše zabrinjavalo istražitelje bila je činjenica da među dokazima nije bilo ničega što bi ukazivalo na Ivaninu prisutnost u kući u protekle 3 godine. Posljednji dokaz o njezinoj prisutnosti bio je dnevnik koji su dječaci vodili, u kojem su spominjali svoju majku do otprilike godine dana nakon otmice. Nakon toga Ivana se više nije spominjala. Ova spoznaja dovela je do novog vala potrage, ovog puta ne za živom Ivanom, već za njezinim posmrtnim ostacima. Policija je počela pretraživati okolna područja, napuštene zgrade, šumske predjele na obroncima Mosora, planine koja se uzdiže nad Splitom. Ana je pratila vijesti s mješavinom nade i straha. Dio nje još uvijek se nadao da je Ivana živa, da je možda uspjela pobjeći i da se krije negdje, nesposobna kontaktirati vlasti ili vratiti se po svoje sinove. No, racionalni dio nje znao je da Ivana nikada ne bi dobrovoljno ostavila svoje sinove. Ne bi ih napustila da se sami nose s užasom zatočeništva. Ako Ivana nije bila s njima, postojao je samo jedan vjerojatan razlog za to. 10 dana nakon pronalaska blizanaca, Ana je dobila poziv od Davora. Njegov glas bio je tih, umoran, ispunjen težinom vijesti koje je morao prenijeti. Pronašli su Ivanino tijelo, zakopano u plitkom grobu u šumi blizu sela Žrnovnica, 15 kilometara od Splita. Preliminarna analiza sugerirala je da je umrla oko godinu dana nakon nestanka od posljedica teškog premlaćivanja. Na njezinom tijelu bili su tragovi višestrukih ozljeda, nekih starih i zacijeljenih, što je ukazivalo na ponavljano zlostavljanje prije smrti. Ana je primila vijest u tišini, nesposobna izraziti dubinu boli koju je osjećala. Ivana, njezina prijateljica, žena koja je preživjela težak razvod i nastavila dalje, majka koja je voljela svoje sinove više od svega, umrla je sama, daleko od svih koji su je voljeli, vjerojatno pokušavajući zaštititi svoju djecu do posljednjeg trenutka. Ana je mislila na blizance koji su sada službeno siročad, koji su proveli 3 godine sami s čovjekom koji je ubio njihovu majku. Kako će im ikada moći reći istinu? Kako će ikada moći zacijeliti rane koje je to iskustvo ostavilo na njima? Vijest o pronalasku Ivaninog tijela nije odmah podijeljena s blizancima. Psiholozi su savjetovali da im se prvo dopusti da se stabiliziraju, da počnu govoriti o svom iskustvu vlastitim tempom. Marko je konačno progovorio 2 dana nakon Luke. Njegovo prvo pitanje bilo je o njihovoj majci. Ana, slijedeći upute psihologa, rekla je da policija još uvijek traži Ivanu. Nije bila sigurna vjeruju li joj dječaci, ali nisu dalje ispitivali. Kako su dani prolazili, blizanci su polako počeli otkrivati dijelove svoje priče. Luka je bio rječitiji, opisujući kako ih je čovjek iz maminog posla presreo na putu iz škole, rekavši im da je njihova majka imala nesreću i da ih mora odvesti u bolnicu. Umjesto toga odveo ih je u podrum kuće, gdje im se uskoro pridružila i Ivana, očito oteta s radnog mjesta. U početku Stjepan je bio gotovo ljubazan, donoseći im hranu, knjige, čak i neke igračke. Govorio je Ivani da će ih pustiti kada ona shvati da trebaju biti zajedno. S vremenom njegov stav se promijenio, postajao je sve nasilniji, posebno prema Ivani.
Marko je manje govorio o samom zatočeništvu, ali kada je govorio, njegove riječi bile su precizne, točne, bez emocija, kao da opisuje nešto što se dogodilo nekom drugom. Opisao je kako su on i Luka naučili biti tihi, kako ne bi privlačili Stjepanovu pažnju kada bi bio ljutit, kako su dijelili hranu, uvijek ostavljajući najveći dio za majku, kako je Ivana izmišljala priče da ih zabavi, pjevala im pjesme šapatom da ih Stjepan ne bi čuo, učila ih matematiku i povijest, koristeći samo štapić kojim je pisala po prašini na podu. Luka je bio taj koji je konačno opisao posljednji put kada su vidjeli svoju majku. Stjepan ju je izveo iz prostorije jedne noći, nakon posebno žestoke svađe. Čuli su njezine krike, a zatim tišinu. Stjepan se vratio sam, rekavši im da je njihova majka otišla i neće se vratiti. Nakon toga život je postao još teži. Hranu su dobivali neredovito, ponekad bi prošli dani bez svježeg zraka. Marko je preuzeo ulogu zaštitnika, uvijek stavljajući brata ispred sebe, žrtvujući svoj dio hrane kada bi je bilo premalo. Slušajući njihove priče, Ana je osjećala mješavinu divljenja i boli. Divljenja prema snazi ovih dječaka koji su preživjeli nezamislivo. Boli zbog spoznaje kroz što su morali proći, što su vidjeli i izgubili. Bilo je jasno da su razvili nevjerojatan obrambeni mehanizam. Zbližili su se do točke gdje su gotovo funkcionirali kao jedna osoba, dopunjujući jedno drugo, štiteći jedno drugo. Psiholozi su objasnili da će taj intenzivni bratski odnos vjerojatno biti ključan za njihov oporavak, ali također će predstavljati izazov za njihovu reintegraciju u normalni svijet, gdje će morati funkcionirati kao zasebni pojedinci. Pitanje skrbništva bilo je sljedeće koje je trebalo riješiti. Njihov otac Mirko odmah je izrazio želju da preuzme brigu o sinovima, ali stručnjaci su savjetovali postupni pristup. Dječaci nisu vidjeli oca 4 godine i trebat će vremena da ponovno izgrade odnos s njim. U međuvremenu, Ana je ponudila da bude privremeni skrbnik, da im pruži stabilnost dok se prilagođavaju. Mirko je pristao, razumijevajući da je to najbolje za njegove sinove. Tako je Ana 30 dana, nakon što su blizanci pronađeni, dovela Marka i Luku u svoj stan. Pripremila je sobu za njih, s 2 identična kreveta, policama punim knjiga, zidovima ukrašenim njihovim starim crtežima koje je sačuvala. Dječaci su ušli oprezno, još uvijek držeći se zajedno, ispitujući novi prostor s mješavinom znatiželje i straha. Luka je bio taj koji je primijetio knjigu na noćnom ormariću. Bila je to zbirka narodnih priča koju su voljeli kao mlađi. Uzeo ju je, okrenuo nekoliko stranica, a zatim pogledao Anu s prvim pravim smiješkom koji je vidjela na njegovom licu otkako su pronađeni. Bio je to maleni smiješak, jedva primjetan, ali za Anu je predstavljao početak njihovog dugog puta prema oporavku. Marko je stavio ruku na bratovo rame i 2 dječaka su sjela na krevet, otvarajući knjigu zajedno, vraćajući se na trenutak u djetinjstvo koje im je bilo ukradeno. Ana je stajala na vratima, gledajući ih. Srce joj je bilo ispunjeno kompleksnim emocijama, tugom za Ivanu, koja nikada neće vidjeti kako njezini sinovi rastu, olakšanjem što su dječaci konačno sigurni, strahom od izazova koji ih čekaju, ali iznad svega odlučnošću da učini sve što je u njezinoj moći da im pomogne ponovno pronaći radost, povjerenje i osjećaj normalnosti. Posljednje 4 godine bile su obilježene gubitkom i tragedijom, ali možda sljedećih 4 mogu biti godine iscijeljenja i nade. Blizanci iz Splita, koji su toliko dugo bili izgubljeni u tami, konačno su ponovno vidjeli svjetlo. Prilagodba na novi život bila je ispunjena izazovima koje nitko nije mogao predvidjeti. Prvi tjedni u Aninom stanu bili su obilježeni tihim koracima usred noći, iznenadnim napadima panike i dugim periodima potpune tišine. Blizanci su spavali u istom krevetu, unatoč tome što je Ana pripremila 2, jedno uz drugo,
nepovjerljivi prema prostoru i distanci nakon godina provedenih u skučenom zatočeništvu. Jeli su brzo, gotovo grozničavo, spremajući hranu u džepove za kasnije, nesigurni kada će dobiti sljedeći obrok. Noćne more bile su česte, ispunjene krikovima koji su parali noćnu tišinu, ostavljajući Anu bespomoćnom dok je pokušavala utješiti dječake, čiji su strahovi bili toliko duboki da ih riječi nisu mogle dosegnuti. Dolaskom proljeća, 4 mjeseca nakon njihovog pronalaska, počeli su se pojavljivati prvi znakovi promjene. Luka je počeo pokazivati interes za crtanje, satima sjedeći kraj prozora s pogledom na more, stvarajući složene crteže brodova i valova. Marko je razvio rutinu jutarnjeg trčanja sanom, isprva samo oko bloka, kasnije sve dalje, kao da pokušava fizički pobjeći od sjećanja koja su ga progonila. Obojica su radili s psihologom 3 puta tjedno, polako razotkrivajući slojeve traume kroz razgovor, igru i umjetnost. Stručnjaci su upozoravali Anu da će oporavak biti dugotrajan proces, s napredovanjem i nazadovanjem, s dobrim danima i onima koji će testirati granice njihove izdržljivosti. Jedno od najtežih pitanja bilo je kada i kako reći blizancima istinu o njihovoj majci. Psiholozi su savjetovali čekanje dok se dječaci ne stabiliziraju, dok ne razviju dovoljno povjerenja u svoje novo okruženje da bi mogli podnijeti takvu vijest. Ali kako su tjedni prolazili, njihova pitanja o majci postajala su sve češća, sve upornija. Ana je znala da ne može zauvijek odgađati istinu, iako je sama pomisao na to da im kaže slomila srce. Prilika je došla neočekivano, jednog sunčanog jutra, dok su sjedili na Aninoj terasi doručkujući. Luka je iznenada spustio žlicu i pogledao Anu svojim ozbiljnim očima, koje su izgledale previše stare za 12-godišnjaka. Direktno ju je pitao znaju li gdje je njihova majka. Bilo je nešto u njegovom glasu, neka nota rezignacije, što je sugeriralo da već zna odgovor ili barem sumnja. Ana je pogledala Marka, koji je prestao jesti čekajući, napetih ramena. Uzela je dubok udah i odlučila da je vrijeme. Što je nježnije mogla, objasnila im je da je njihova majka pronađena, ali da nažalost nije preživjela. Izbjegavala je strašne detalje, rekavši samo da je njihova majka bila vrlo hrabra i da ih je voljela više od svega na svijetu. Tišina koja je uslijedila bila je nepodnošljiva. Luka je pogledao u daljinu prema moru, jedna suza skliznula je niz njegov obraz. Marko je ostao potpuno nepomičan, lice mu se pretvorilo u masku bez izraza, što je bio njegov način nošenja s najdubljim emocijama. A onda, iznenadivši Anu, Luka je progovorio tihim ali čvrstim glasom, mi smo već znali. Marko je kimnuo, potvrđujući bratove riječi. Objasnili su da su posljednji put vidjeli majku prije više od 3 godine i da su znali na neki dječji intuitivan način da se neće vratiti. Stjepan im nikada nije eksplicitno rekao da je mrtva, ali njegova ponašanja, njegove povremene pijane izjave, sve je ukazivalo na to. Živjeli su s tom spoznajom, noseći je u tišini, nesposobni čak i međusobno razgovarati o tome, kao da bi izgovaranje tih riječi učinilo gubitak previše stvarnim. Ana je osjećala kako joj srce puca gledajući ova 2 dječaka koji su bili prisiljeni odrasti prerano, suočiti se s najgorom mogućom istinom, bez ikakve podrške ili utjehe. Privila ih je u zagrljaj, prvi put dopuštajući si da plače pred njima, dijeleći njihovu bol umjesto da pokušava biti jaka. U tom trenutku nešto se promijenilo. Marko, koji je uvijek bio suzdržaniji od dvojice, pustio je prvu suzu koja je brzo prerasla u tihe jecaje. Luka je položio glavu na Anino rame, njegovo tijelo treslo se od tuge koja je konačno pronašla put prema površini. Dugo su tako sjedili, 3 ljudi ujedinjenih u gubitku, dijeleći teret koji je bio previše težak da bi ga itko nosio sam. Nakon tog jutra,
dječaci su počeli više govoriti o svojoj majci, dijeleći sjećanja na vrijeme provedeno s njom, kako prije otmice, tako i tijekom zatočeništva. Pričali su o tome kako im je pjevala kada bi Stjepan bio odsutan, kako je izmišljala priče da bi im odvratila pažnju od gladi i straha, kako je uvijek govorila da će jednoga dana ponovno biti zajedno i slobodni. Ove priče, iako bolne, bile su dio procesa iscijeljenja, način da održe Ivanin duh živim, da joj odaju počast na jedini način koji su mogli. Pitanje Stjepana Kovača također je lebdjelo nad njima poput sjene. Blizanci su rijetko spominjali svog otmičara, a kada bi to činili, bilo je to s mješavinom straha i zbunjenosti. Luka je jednom priznao Ani da mu je ponekad Stjepan bio gotovo ljubazan, donoseći im knjige ili posebne poslastice, samo da bi kasnije postao nasilan bez očitog razloga. Ta nestabilnost, nepredvidljivost bila je možda najstrašniji dio njihovog zatočeništva. Nikada nisu znali što očekivati. Živjeli su u konstantnom stanju pripravnosti, nikada se ne opuštajući čak ni u rijetkim trenucima prividnog mira. Stjepanova sudbina bila je u rukama pravosudnog sustava. Suđenje je počelo 6 mjeseci nakon pronalaska blizanaca, privlačeći ogromnu medijsku pažnju. Ana je štitila dječake od tog cirkusa koliko je mogla, ograničavajući njihovu izloženost vijestima i društvenim mrežama. Blizanci nisu morali svjedočiti osobno na sudu, zahvaljujući novom zakonu koji je dopuštao djeci žrtvama da svjedoče putem videoveze u kontroliranom okruženju uz prisutnost psihologa. Njihova svjedočanstva bila su potresna u svojoj jednostavnosti, bez dramatiziranja ili pretjerivanja, samo činjenice ispričane dječjim glasovima koji su povremeno podrhtavali, ali nikada nisu pucali. Stjepan Kovač osuđen je na maksimalnu kaznu za otmicu, zatočeništvo i ubojstvo, bez mogućnosti uvjetnog otpusta. Tijekom cijelog suđenja pokazivao je malo emocija ili razumijevanja težine svojih zločina. Psihijatrijski vještaci dijagnosticirali su mu nekoliko ozbiljnih mentalnih poremećaja, ali sud je utvrdio da je bio svjestan svojih postupaka i njihove protupravnosti. Ana je prisustvovala izricanju presude, sama osjećajući čudnu prazninu gdje je očekivala olakšanje. Pravda je zadovoljena, ali ništa nije moglo vratiti Ivanu, ništa nije moglo izbrisati godine koje su blizanci izgubili, traume koje će nositi cijeli život. 8 mjeseci nakon pronalaska došlo je vrijeme za sljedeći veliki korak, povratak u školu. Obrazovni stručnjaci, psiholozi i socijalni radnici dugo su raspravljali o najboljem pristupu. Blizanci su izgubili 4 godine formalnog obrazovanja, ali samostalno učenje s majkom, a kasnije i sami, održalo je njihove sposobnosti čitanja i osnovne matematike. No, bili su daleko iza svojih vršnjaka u mnogim područjima. Istovremeno, smještanje u razred s mlađom djecom moglo bi biti jednako štetno za njihov socijalni razvoj i samopouzdanje. Konačna odluka bila je individualizirani program, koji bi kombinirao samostalno učenje, male grupne lekcije i postupnu integraciju u redovne razrede za predmete u kojima su pokazivali najveći interes i sposobnost. Ana, kao učiteljica u istoj školi, mogla je pratiti njihov napredak izbliza, biti dostupna ako zatreba, a opet im dopustiti prostor da razviju vlastiti identitet izvan okvira otete djece, etikete koja ih je pratila u medijima i javnosti. Prvi dan škole bio je izazovan za sve. Luka uvijek senzitivniji, jedva je izašao iz auta, držeći se za Aninu ruku kao da je ponovno imao 6 godina. Marko je bio na izgled hrabriji, koračajući kroz školska vrata s napetim izrazom lica, ali Ana je mogla vidjeti kako mu ruka drhti dok je stiskao na ramenicu ruksaka. Škola je učinila sve što je mogla da olakša tranziciju. Nema medija, nema posebnog tretmana od strane nastavnika, samo tihi, diskretni nadzor i podrška kada je potrebna. Do kraja prvog tjedna Anu je iznenadio obrazac koji se počeo pojavljivati. Luka,
unatoč početnom strahu, brzo se prilagođavao, pronalazeći utjehu u strukturi i rutini koju je škola pružala. Pokazivao je izvanredne sposobnosti u jezicima i umjetnosti, a nastavnici su primijetili njegovu sposobnost dubokog suosjećanja s likovima u knjigama koje su čitali. Marko se međutim borio. Akademski. Bio je jednako sposoban kao i brat, možda čak i više u matematici i znanostima, ali socijalno je ostajao izoliran, odbijajući sudjelovati u grupnim aktivnostima, sjedeći sam tijekom odmora, promatrajući druge dječake s mješavinom čežnje i opreza. Ana je konzultirala psihologe, zabrinuta za Markovu prilagodbu. Objasnili su joj da su različite reakcije blizanaca normalne i čak očekivane. Tijekom zatočeništva Marko je preuzeo ulogu zaštitnika, starijeg brata koji je odgovoran za sigurnost mlađeg. Ta uloga postala je dio njegovog identiteta. I sada, kada više nije bila toliko potrebna, osjećao je gubitak svrhe, nesigurnost oko toga tko je i koja je njegova uloga u ovom novom svijetu. Luka, s druge strane, konačno je mogao istražiti vlastite interese i sposobnosti. Oslobođen sjene konstantnog straha i ovisnosti o bratu za emocionalnu podršku. Ovo odvajanje, iako zdravo i nužno za njihov individualni razvoj, bilo je bolno za obojicu, posebno za Marka. Istovremeno, odnos s ocem također se razvijao, složen i ponekad napeti proces ponovnog povezivanja. Mirko je preselio iz Zadra u Split kako bi bio bliže sinovima, kupivši stan u istom kvartu gdje je živjela Ana. Viđao je dječake 2 puta tjedno, isprva u prisutnosti socijalnog radnika, kasnije sami. Početni susreti bili su neugodni, ispunjeni tišinom i nespretnim pokušajima razgovora. Mirko, nekada samopouzdani odvjetnik, postao je nesiguran i oprezan sa svojom djecom, bojeći se reći ili učiniti pogrešnu stvar. Blizanci su reagirali različito, Luka je bio otvoreniji, spreman dati ocu priliku, dok je Marko ostajao distanciran, gotovo neprijateljski raspoložen. Ana je kasnije saznala od psihologa da je Marko možda nesvjesno okrivljavao oca što ih nije uspio pronaći i spasiti, što je bila iracionalna, ali razumljiva reakcija dječaka koji je izgubio majku u najstrašnijim okolnostima. Godina dana nakon pronalaska blizanaca, Ana je organizirala malu ceremoniju na splitskom groblju Lovrinac. Ivani je konačno dan dostojan pokop, nakon što su završile sve forenzičke analize. Bila je to privatna ceremonija, bez medija, samo najbliža obitelj i prijatelji. Blizanci su stajali uz Aninu stranu, ozbiljni ali suhi očiju, kao da su sve suze već isplakali u privatnosti njihovog doma. Mirko je stajao s druge strane, vidno uznemiren, ali držeći se snažno zbog svojih sinova. Ana je primijetila značajan trenutak. Kada se Mirko počeo tresti od suzbijanih jecaja, Marko je, nakon kratkog oklijevanja, ispružio ruku i stavio je na očevo rame. Bio je to mali čin, ali značajan korak prema oprošenju i zacijeljenju rana, koje su prijetile da će trajno razdvojiti oca i sina. Nakon ceremonije, na povratku kući, Luka je iznenadio Anu pitanjem kada će se vratiti u svoju staru kuću, onu u kojoj su živjeli prije otmice. Pitanje ju je zateklo nespremnu. Kuća je odavno prodana, nakon što je policija završila sve istrage. Objasnila je to blizancima, pitajući se što stoji iza Lukinog pitanja. Dječak je slegnuo ramenima, gledajući kroz prozor automobila. Samo sam mislio da bi bilo dobro vidjeti je još jednom. Da kažemo s Bogom. Ana je razumjela. Za dječake nije bilo pravog zatvaranja poglavlja. Njihov normalni život je jednog dana jednostavno prestao, bez upozorenja, bez prilike za oproštaj. Idućeg vikenda Ana je odvela blizance do njihove stare kuće u 4. Meje. Nisu ušli unutra, novi vlasnici to ne bi razumjeli, ali stajali su na cesti ispred, gledajući poznatu fasadu, prozore, vrt u kojem su nekada igrali. Luka je zažmirio kao da pokušava vizualizirati kako je nekada bilo. Marko je stajao ukočeno,
ruke u džepovima. Sjećate li se kada smo imali onaj bazen na napuhavanje? Upitao je iznenada, glas mu je bio mekan, gotovo nostalgičan. Luka se nasmijao, prvi pravi, neusiljen smijeh koji je Ana čula od njih. I kako si skočio u njega sa zida i sva voda se prelila. Počeli su se prisjećati, jedna uspomena vodila je do druge, trenuci iz života prije svega, mali dragulji normalnosti koji su nekako preživjeli godine tame. Na povratku kući Marko je sjedio naprijed, pored Ane, dok je Luka drijemao na stražnjem sjedištu. Misliš li da ćemo ikada biti normalni? Upitao je tiho, gledajući kroz vjetrobransko staklo. Ana je pažljivo razmislila prije odgovora. Mislim da normalnost ima različita značenja za različite ljude, rekla je konačno. Ono što ste proživjeli, to je dio vas sada. Ali to nije sve što jeste. S vremenom to će postati samo jedno poglavlje u vašoj priči, a ne cijela knjiga. Marko je razmišljao o tome neko vrijeme, a zatim kimnuo, kao da prihvaća njezinu perspektivu. 15 mjeseci nakon pronalaska došlo je vrijeme za još jednu veliku promjenu. Mirko je dobio puno skrbništvo nad blizancima, nakon što je sud utvrdio da je stvorio stabilno okruženje za njihov nastavak oporavka. Ana je znala da je to pravi sljedeći korak, logičan razvoj situacije, ali ipak je osjećala duboku tugu na pomisao da će dječaci otići iz njezinog doma. Posljednjih godinu dana oni su postali središte njezinog života, njezina neočekivana obitelj. Brinula se o njihovim noćnim morama, proslavila njihove male pobjede, držala ih za ruke tijekom najtežih trenutaka. Kako će sada nastaviti bez njih? Blizanci su također imali miješane osjećaje o selidbi. Voljeli su svog oca i odnos s njim značajno se poboljšao, ali Ana je predstavljala sigurnost, stabilnost, poveznicu s njihovim životom prije i odmah nakon zatočeništva. No, Mirkov novi stan bio je prostran, s odvojenim sobama za svakog dječaka, iako su još uvijek preferirali spavati zajedno. I bio je blizu škole i Aninog stana. Mirko je obećao dječacima da će Ana uvijek biti dio njihovih života, da ovo nije gubitak, već proširenje njihove obitelji. Dan selidbe bio je emotivan za sve. Ana je pomagala dječacima pakirati njihove stvari, iznenađena koliko su toga akumulirali u godinu dana. Odjeća, knjige, školski projekti, Lukini crteži, Markove športske medalje. Svaki predmet bio je dokaz njihovog napretka, njihovog polaganog povratka u normalan život. Dok su nosili posljednje kutije u Mirkov automobil, Ana je osjetila kako joj suze naviru, ali uspjela ih je zadržati, ne želeći otežati dječacima već ionako emotivan dan. Luka ju je zagrlio prvi čvrsto šapćući hvala u njezino uho. Marko je čekao svoj red, a zatim ju je iznenadio najdužim zagrljajem koji je ikada od njega primila. Nećemo biti daleko, rekao je, pokazujući rijetku emotivnu intuiciju. I trebat ćemo pomoć s matematikom. Ana se nasmijala kroz suze, zahvalna na njegovom pokušaju da olakša situaciju. Te večeri, u svom sada tihom stanu, Ana je sjedila na terasi, gledajući prema moru. Osjećala se istovremeno tužno i ispunjeno. Posljednje 4 godine odvele su je na putovanje koje nikada nije mogla predvidjeti. Od učiteljice koja je primijetila da 2 učenika nedostaju na nastavi, do žene koja je pomogla tim istim dječacima da pronađu put natrag u život nakon nezamislivog iskustva. Znala je da će blizanci uvijek biti dio njezinog života i ona njihovog. Nisu bili povezani krvlju, ali dijelili su nešto jednako snažno. Putovanje kroz tamu prema svjetlu, zajednički hod kroz najteže vrijeme koje su ikada doživjeli. 2 godine nakon pronalaska blizanaca, Split je postao mjesto gdje su se isprepletale 3 odvojene priče oporavka. Marko i Luka, sada čvrsto smješteni u očevom domu, napredovali su u školi i polako gradili nove prijateljske veze. I dalje su imali teške dane, trenutke kada bi sjećanja navirala neobjašnjivo i nemilosrdno,
ali naučili su živjeti s njima, integrirati ih u svoje nove identitete. Luka je razvio strast prema fotografiji, dokumentirajući svijet oko sebe kroz objektiv, kao da pokušava nadoknaditi godine kada su mu vidici bili ograničeni na 4 zida podruma. Marko se pronašao u vaterpolu, sportu koji je kombinirao njegovu potrebu za fizičkim oslobađanjem i strukturirane timske dinamike. Mirko, nekada distancirani otac, fokusiran na karijeru, naučio je biti prisutan, slušati, razumjeti složene potrebe svojih sinova. Nije bilo lako, bilo je mnogo grešaka i nesporazuma, ali njegova predanost nikada nije posustala. Pronašao je novu svrhu u očinstvu, stavljajući djecu iznad svega drugoga, uključujući i karijeru koju je nekoć smatrao najvažnijom. Ana je nastavila podučavati, ali s novom perspektivom i dubljim razumijevanjem trauma i otpornosti djece. Postala je zagovornica promjena u obrazovnom sustavu koje bi bolje podržavale djecu s traumatičnim iskustvima. Završavala je i dodatne edukacije iz područja psihologije traume, nadajući se da će jednog dana moći pomoći i drugoj djeci koja prolaze kroz slične situacije. Blizanci su i dalje redovito posjećivali Anu, često ostajući kod nje vikendom, stvarajući nove uspomene koje su polako prevladavale stare. U tim trenucima, gledajući Marka kako objašnjava pravila neke igre ili slušajući Luku kako čita naglas iz nove knjige, Ana bi ponekad uhvatila tračak djece kakva su nekada bila, prije nego što ih je svijet prisilno promijenio. Ti trenuci bili su rijetki i dragocjeni podsjetnici da unatoč svemu, jezgra onoga tko su bili nikada nije potpuno izgubljena. Jednog poslijepodneva, dok su sjedili na plaži Bačvice, gledajući zalazeće sunce, Luka je pitao Anu misli li da je njihova majka ponosna na njih. Bilo je to pitanje koje je uhvatilo Anu nespremnu, ali odgovorila je iz srca. Ona je uvijek bila ponosna na vas, a sada, gledajući vas kako rastete u tako izvanredne mlade ljude unatoč svemu, znam da bi bila više nego ponosna. Marko, koji je obično izbjegavao takve emotivne razgovore, dodao je tiho, nadam se da zna da smo dobro sada. Luka se nasmiješio, gledajući prema horizontu. Mislim da zna, rekao je s jednostavnom sigurnošću koja je dirnula Anino srce. Blizanci iz Splita, koji su nestali na 4 godine, nisu više bili samo tragična vijest ili gradska legenda. Bili su Marko i Luka Petrović, 2 dječaka koja su preživjela nezamislivo, koja su pronašla put natrag u život, koja su dokazala da čak i najdublja tama ne može ugasiti svjetlo ljudske otpornosti i sposobnosti za oporavak. Njihova priča nije bila priča o savršenom zacjeljenju. Ožiljci će uvijek biti tu, vidljivi u sitnim navikama, strahovima i noćnim morama koje povremeno još uvijek dolaze. Ali bila je to priča o nadi, o snazi obiteljskih veza, bilo bioloških ili onih stvorenih kroz zajedničku patnju i oporavak, i o sposobnosti ljudskog duha da se ponovno izgradi, čak i iz najdubljih ruševina. Dok se sunce spuštalo u Jadransko more, bacajući zlatnu svjetlost preko grada, koji je bio svjedokom njihove tragedije i njihovog ponovnog rođenja, Ana je gledala dječake, sada gotovo tinejdžere, i znala da će, bez obzira na izazove koji ih još čekaju, Marko i Luka nastaviti svoj put prema svjetlu, korak po korak, dan po dan, noseći sa sobom sjećanje na majku koja ih je voljela dovoljno da žrtvuje sve za njih, i snagu koju su pronašli jedni u drugima i u onima koji su ih voljeli dovoljno da ih nikada ne prestanu tražiti.